Također je uspostavljen i sustav međunarodne policijske suradnje preko kojeg se traže određene provjere ovdje u Hrvatskoj. Ovo su naravno vrlo osjetljiva djela jer ovo što se u ovom trenutku stavlja kao recimo na teret osobama koje su u ovom trenutku identificirane da su uključene u sva ta djela je jedan potencijalno od najtežih oblika organiziranog kriminala jer se radi o djeci koja mogu biti fizički i psihički i emocionalno zlostavljana. Zbog toga je vrlo važno tu biti pažljiv, vrlo je važno biti aktivan, pogotovo kroz kanale međunarodne suradnje jer se razmjenjuju informacije, kao što smo jučer i kazali. U ovom trenutku se radi da je među djecom njih 6 ima hrvatsko državljanstvo. Od jučer su u tijeku uhićenja u Bosni i Hercegovini. Uhićeno je, čini mi se, do sad već nekih 8 osoba, dakle punoljetnih osoba. Također što mogu reći u ovom trenutku izgleda da među djecom koja su hrvatski državljani su i djeca čiji su roditelji uhićeni. Tako da, ponavljam, radi se o jednom vrlo složenom kriminalističkom istraživanju. Ono je složeno i zbog činjenice da se u ovakvim djelima obično radi, kako to policija naziva, o mobilnim skupinama ljudi koji sele iz države u državu, koji imaju i različita državljanstva i možda je netko rođen u jednoj pa živi u drugoj, ima dokumente treće zemlje ili više država, tako da sigurno je da će ovo kriminalističko istraživanje potrajati. Ono što je nedvojbeno, hrvatska policija naravno i u našem interesu, prije svega u interesu djece, u interesu pravde, ostvaruje intenzivnu komunikaciju, kazao sam i bilateralno sa policijom u Bosni i Hercegovini i čini se sve kako bi se utvrdilo sve ono što je bitno za ovaj postupak koji se vodi.